Pripreme za ovogodišnju 21. po redu manifestaciju Jesen u Lici u završnoj su fazi. Od 4. do 6. listopada na središnjem trgu Stjepana Radića u Gospiću okupit će se brojni proizvođači, OPG-ovi, udruge i KUD-ovi kako bi prezentirali dio stvorenih i nasljeđenih bogatstava svojega zavičaja. Kao i svake godine, ova će priredba imati međunarodni karakter, obogaćena štandovima izlagača iz Srbije, Slovenije i Bosne i Hercegovine. Gdje je organizator Ličko-senjska županija, odnosno Lira, naravno da smo se i mi kod domaćini uključili tad ćemo podijeliti, nagradit ćemo najljepše okućnice koje smo izabrali, najljepše fotografije i pet ćemo, žene iz Korenice će peći pekmez koji ćemo dijeliti od šljiva, od domaćih šljiva. Prvoga dana moći će se vidjeti nastupi mnogih KUD-ova i folklornih ansambala iz Like i zavičajnih društava koji vuku korijene iz ovih krajeva. Održat će se izložbe ovaca, pasmine lička, pramenka i goveda, pasmine buša. Organizatori ovog dijela programa su Hrvatska poljoprivredna agencija i udruga uzgajivača ovaca. U večernjem terminu će se u kinu Korzo organizirati dodjela priznanja najuspješnijim izlagačima na izložbi Jesen u Lici 2019. i dodjela nagrada Turističke zajednice grada Gospića Zeleni cvijet za najuredniju okućnicu i balkon, kao i nagrade za najljepše fotografije grada Gospića. Natječaj je bio otvoren u 5. mjesecu kad se okućnice počinju uređivati. Cilj je da, znači, ljudi urede svoje okućnice, da i onom turistu koji dođe bude ljepše, da mu se ljepše boravak u gradu. I svake godine imamo tu prijavljenih dosta tih okućnica. Okućnice su se već ocijenile krajem 7. mjeseca, tako da to je već gotovo. Prijave za ovu godinu, nadam se da ćemo otvoriti drugu. Ako ćemo već niz godina to radimo, fotografije, fotonatječaj je trajao do nedjelje, tu isto pristiglo dosta fotografija, njih ćemo danas selektirati, vidjeti, nismo još ocijenili te najbolje fotografije. Zadnjega dana Jesen u Lici u nedjelju vidjet će se mnoštvo KUD-ova, demonstracija oblikovanja gline, tokaranje drveta i vještine izrade uporabnih i ukrasnih predmeta. Organizatori preporučuju posjetiteljima izlete Memorijalnom centru Nikola Tesla u Smiljanu, Pećinskom parku Grabovača, Perušić, Jadrana, Linskom parku, Rizvan City u Rizvanuši pored Gospića. Međunarodni dan glazbe pokrenut je 1975. godine, a od tada se svake godine pod pokroviteljstvom UNESCO-a 1. listopada obilježava najrazličitijim glazbenim događajima dostupnim najširoj publici. Povodom toga dana Pučko otvoreno učilište u Gospiću počastilo je svoje sugrađane glazbenom predstavom od Tišine do glazbe, od Kamenog doba do Rolling Stonesa. Predstava je u originalu dijelo slovenskih autora Jure Ivanušića i Marka Vezovišeka, a njezinu je priču o povijesnom razvoju glazbe glumac i producent Ivan Đuričić dramaturški obradio i prilagodio za predstavljanje hrvatskoj publici. To je predstava, odnosno zapravo jedna duhoviti prikaz povijesti glazbe od, kako kaže podnaslov, od Kamenog doba do Rolling Stonesa, gdje zaista je prođemo kompletnu povijest glazbe sa nekakvih 38 glazbenih ulomaka koje kolega Domagoj Mokrović i ja sviramo na 9 instrumenata koji su tu ovdje iza nas. To je originalno tekst slovenskih autora Jure Ivanušića i Marka Vezovišeka i slovenska verzija predstave igra već više od 10 godina i odigrala je preko 300 izvedbi. I prije nekoliko godina ja sam došao na ideju da napravimo hrvatsku verziju. Dečki su se složili, dogovorili smo se oko autorskih prava i tako je u 11. mjesecu 2016. godine zapravo bila premijera ove hrvatske verzije predstave Od tišine do glazbe, koja je do sada odigrala preko 110 puta. S obzirom da je ona, osim što je beskrajno zabavna i edukativna, vrlo često igramo i za škole, tako da je već preko 8000 učenika u školama diljem Hrvatske vidjelo predstavu. Glumac Ivan Đuričić i glazbenik Saša Miočić publiku su vodili na zanimljiv i privlačan način, s anegdotama i šalama, kroz povijest i fenomen glazbe u svoj njezinoj raznovrsnosti. U svojem ilustrativnom, duhovitom, te tematski i žanrovski bogatom nastupu majstorski su prelazili iz jedne glazbeno relevantne uloge u drugu. Od pijanista do pjevača, od skladatelja do dirigenta, od muzikologa do glazbenog kritičara. Što na latinskom znači
Ovakvom ćemo svetom glazbom stoljećima usrećivati Boga. Zapravo kao glumac vrlo priučeni glazbenik u ovom sviračkom dijelu. Pjevanje jesam trenirao kod profesora na privatnim satovima, ali u ovom sviračkom smislu sam zapravo vrlo, vrlo priučen, ali kako je moj glumački posao prvenstveno da publiku uvjerim u to što radim, onda je tako i u ovoj predstavi više posao da ih uvjerim da sviram nego što stvarno mogu svirati, ali činjenica je da sve glazbene ulomke kolega Mokrović i ja odsviramo uživo. Zapravo nekako, kako to meni kad sam gledao slovensku verziju predstave, bilo beskreno zabavno. To je bila neka osnovna emocija koja je cijelo vrijeme me nosila i dok smo pripremali predstavu. I nekako bacio sam se u to na glavu i tek kad smo krenuli sam shvatio u šta sam se upustio i šta tu sve unutra ima, ali je zapravo bilo od prvog dana proba i dalje od prve izvedbe pa sve do danas je to jedno prvenstveno beskreno zabavno iskustvo, tako da i ovaj dio uvjetno rečeno napornog rada je bio puno lakši jer se odlično zabavljamo i smijemo se non stop, tako da, a nekako onda i publika to prepoznaje. U današnje vrijeme kada ljudi zaziru od ozbiljne glazbe, ova predstava bogatim sadržajem, humorom i anegdotama dopire do svakog profila publike. Njezina prednost je i u tome što je mobilna, cijela predstava zapravo stane u automobil. Ona je prilagođena tako da se može igrati u različitim prostorima, a u tome i jest njezina vrijednost što svoju priču može donijeti i do najudaljenijih kutaka Lijepe naše, ističe Đuričić. Najveća vrijednost ove predstave je, mislim, to što ona na jedan vrlo lagan, pitak i zabavan način obrađuje temu koja je u percepciji mnogih ljudi nažalost vrlo ozbiljna i na neki način odbojna. Ono što mene najviše razveseli kad vidim da tineđeri i pubertetlije kojima opće ozbiljna glazba je nešto na što ih se teško natjera da poslušaju, da odu na koncert, ali kada vidim da se oni počnu zabavljati na Mozarta, Beethovena, Franca Lista i ostale klasike, onda nekako znam da smo uspjeli jer smo im to približili i to je nešto što mislim da će njima ostati u uhu, ali na neki način da im pokažemo da klasična, odnosno ozbiljna glazba nije nužno toliko ozbiljna, nego da pače, da tu ima beskreno i zanimljivih i zabavnih stvari. Gospićka publika, osobito ona mlađeg uzrasta, oduševljeno ih je pratila od tišine preko glazbe do gromoglasnog pljeska. U Hrvatskom narodnom kazalištu započinje nova sezona. Službeno počinje 17. listopada s predstavom Ja od jutra nisam stao, satiričkog kazališta Kerempuh, autorice Une Vizek u režiji Nane Šojlev. Sezona službeno počinje 17. listopada predstavom teatra Kerempuh. No ove godine radimo nego se nekakva samo kazala reminiscencija na prošla vremena kad se u Zadru sezona počinjala uoči blagdana Svetog Šime, koji je 8. listopada, tako da ćemo ove godine sezonu neslužbeno otvoriti našom posljednjom premijerom Lice u režiji Zorana Mužića u petak, znači reprizno izdanje naše posljednje premijere. Autorica se u ovom dijelu dotiče aktualne problematike rodnih uloga oko kojih rasprave nestaju. Poigrava se s predrasudama i društvenim očekivanjima. U travnju nas očekuje premijera predstave Tri verzije života u režiji Nine Kleflin. Izbor je pao na tekst Jasmine Reza. Kao što vjerujem znate, to je jedna od vrlo slavnih dramskih književnica današnjice. Ona je inače francuski autor, ali njezini komadi su puno rađeni i u Europi i u Americi, prevedeni na mnoge jezike. Proslavila se sa komadima Razgovori nakon pokopa i Art, koji su vrlo poznati njeni komadi. Ovo je jedan od njezinih novijih komada, Tri verzije života, koji je zaista na jedan interesantan način govori o odnosima unutar braka, o odnosima unutar zajednice muškarca i žene.
Druga premijera u kazalište stiže na proljeće, a riječ je o predstavi Hanibal podzemni. Druga premijera koja nas očekuje na proljeće sljedeće godine je komad suvremenog autora, jednog od najznačajnijih bugarskih autora Hriste Bojčeva, koji je do sad postavljen u niz hrvatskih kazališta i kazališta u susjedstvu. Komad se zove Hanibal podzemni, jedna satira vrlo britka o suvremenom kapitalizmu, o novcu kao vladaru svijeta, režirat će Matijaš Latin, podjela će isto tako biti zanimljiva sa nekakvim zanimljivim novim gostima. Taj nas komad očekuje krajem četvrtog mjeseca sljedeće godine. HNK Zadar nastavlja sa svojim gostovanjima na dva festivala u Sisku i Zagrebu. Gostuju sa predstavom Tarzan. Što se tiče ulaznica i studentskih pretplata, više je otkrila voditeljica marketinga kazališta. Sve više mlađe publike u kazalištu, što nas posebno veseli. Nastavlja se suradnja sa sveučilištem u Zadru, jučer smo i predstavili u Božo Lerotiću i program i najavili novu sezonu i upoznali studente sa brojnim pogodnostima koje kazalište nudi. Što se tiče samih prodaja ulaznica, već su veliki upiti za otvorenje. Ja odjutra nisam stao. Moram reći da sve predstave, događanja u organizaciji HNK Zadar, uz što se prodaju na blagajni, su i online na Croatia Tickets, tako da se mogu uskoro već kupiti. I 5 dana prije, od 12. listopada, kreću ulaznice u prodaju na blagajni HNK Zadar. Cijene su ostale pretplata kao i prošle godine, iste kao i prethodnih godina. Za stare pretplatnike 550 kuna, 800 kuna za nove pretplatnike. Za kraj napomenimo kako u HNK 21. listopada stiže međunarodna jazz atrakcija ZZ Quartet. Riječ je o četvorici vrhunskih glazbenika u čiji su jazz izričaj ukomponirani mnogi glazbeni žanrovi, moderna klasika i slobodna improvizacija. Obavljene su posljednje pripreme na uređenju prostora ispred župne crkve u Pribiću te montaža spomenika blagopokojnom kardinalu Franji Kuhariću, koji se podiže u povodu 100. obljetnice njegova rođenja i u spomen na sve što je napravio za katoličku crkvu i svoj hrvatski narod. Autor spomenika je akademski kipar Tomislav Kršnjavi. Veliko je srce, Bogu hvala, upravo smo stavili kardinalov kip. Proba je tamo malo prije bila, točno u podne na Anđeo Gospodnji. Evo neka od danas nadalje krasi ovaj trg, neka raste zajedno s djecom i neka se mi utječemo kardinalu našemu slugu, sluzi Božjemu za nebeski zagovor u našim životima, pa da jednoga dana dočekamo i kao za kardinala Stepinca da bude proglašen i blaženim i svetim. Posebno je zadovoljan načelnik općine Krašić Josip Petković Fajnik sa završetkom posla, koji je počeo inicijativom od prije 3 godine. Izradu i postavljanje spomenika kardinalu Kuhariću financirale su Zagrebačka nadbiskupija, Krašićka općina i Zagrebačka županija. Iznimno veliki je posao evo iza nas i ostale su još manje evo stvari vezano uz ovaj za nas poseban, značajan, važan projekat, a to je projekat koji se tiče 100. godišnjice rođenja kardinala Franje Kuharića ovdje u Pribiću. Evo došao je i njemu spomenik u čast ovdje u veličini od 2 m20 koji će evo krasiti i ovu župnu crkvu i ovo dvorište oko nje i bit će nam svima kad prolazimo ovdje i podsjetnik na tog velikog čovjeka naše crkve i našeg naroda. Spomenik slugi Božjem blagopokojnom kardinalu Franji Kuhariću sutra će u Pribiću otkriti i blagosloviti zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić na svečanosti koja počinje u 10 sati. Otvorenim prvenstvom Hrvatske, održanim na stazi Drage u Rakovom potoku, cross-country motociklističke utrke opet se vraćaju u kalendar natjecanja. Naime, ova vrsta motošporta, zbog svoje specifičnosti i zahtjevnosti, iako ima veliki broj poklonika, nema i odgovarajući broj utrka. Ukupni pobjednik u cross-countryu na otvorenom prvenstvu Hrvatske je zadarski motoklub Azalea, ispred Bjelovara i motociklističkog kluba Marović iz Rakovog potoka.
Zadrani su neprikosnoveni vladari u enduru, a ponovo preuzimaju primat u cross countryu. Cross country je nekako nastavak te priče, a da, imamo i najviše vozača za extreme enduro, ali sad ima puno još drugih klubova i to je super. Imaju dečki iz Bjelovara, Buzet se ponovo probudio, tako da Hrvatski motoklub Otočac, tako da ove godine ima puno klubova, što je zapravo super i super za prvenstvo i za budućnost. A isto tako i za cross country, meni je drago da evo napokon uz jednu motocross stazu, osim Jaske, da i bude utrka i nadam se da će to privući više motocross vozača, a mi ćemo se potruditi da privućemo više extreme enduro vozača, tako da i ova disciplina zaživi na pravom nivou. Među seniorima najbolji je Matija Zec iz enduro motokluba Buzet, drugi je Aleks Tomašić, automotoklub Azalea, a treći Slovenac Gregor Robert. Koja je razlika između motokrosa i cross country moto utrka? Motokros se vozi, znači, staza u krug, široka, nema balvana, zavoja, korijenja, nekakvih blatnih kaljuža i tako. A tu ima, znači, svega, šuma, drveća, prepreka, jedan dio se vozi po motokros stazi i tako. Kod veterana još su dva šampionska trofeja pripala Zadarskoj Azaleji u klubskoj i pojedinačnoj konkurenciji, gdje je pobjedio Robert Vozila. Pobjednik u amaterskoj konkurenciji je Antonio Cvitković iz Hrvatskog motokluba Otočac.